Pa bitno je da nema poraza, opet porazi su naj, najgora stvar. tu smo pokazali zrelost gdje nam se znalo desiti, na primjer da protiv Istre držimo 0, -0 napadamo i na kraju primimo glupi gol. Sada nam se takve stvari ne dešavaju, vidjelo se protiv lokomotiva i protiv Osijeka da iako smo imali 0-0 i, i napadali, tražili pobjedu, nismo dozvolili da primimo gol, da izgubimo utakmicu. Tu se pokazalo da je ekipa sazrila i da stvarno možemo igrati na rezultat i da smo dosta čvrsti i da ne damo priliku protivniku da nam ugrozi gol. Nažalost, zadnja dva gola su ispala da su, da su postignu taj sprekida. Znači, dalje držimo tu nekakvo ovaj, du, dug niz bez gola iz igre. Jednostavno moramo početi više zabijati. Mogli bi čak i mi iz obrane koji put na prekid proba skočiti, zabiti gol kao što je Maglica sada napravio protiv Rijeke, ali mislim da ako budemo svi 100% spremni i maksimalno u takmici da moramo pobjediti Inter. Pa Inter je nama već standardno nezgodna ekipa kad dođu na polju, to je ekipa koja zna igrat, koja se voli nadigravati i jednostavno dođu na poljud bez ikakvih kompleksa i idu se nadigravati. I takve ekipe su nam najopasnije. Mi možemo napadati cijelu utakmicu, no desili se neka nesmotrenost, možemo primiti gol i ne daj Bože izgubiti utakmicu. Međutim, mi moramo jednostavno dati sve od sebe, kreniti od početka napadački i mislim da oni neće izdržati taj pritisak. I, po, i moramo pobijediti u takmicu jer oni su sada protiv Splita doma izgubili bodove, falilo im je puno igrača, mislim da je 7-8 igrača nedostajalo i sada se oni vraćaju protiv Hajduka i sigurno da će htjeti nadoknaditi bodove koje nisu osvojili na domaćem terenu, ali mi im to nećemo dozvoliti. Jednostavno moramo ići na pobjedu. Zaredali smo sa 3-4 nerješena rezultata, što u kupu, što u prvenstvu. I jednostavno izgubili smo ritam onih dobrih rezultata, pogotovo kod kuće što smo do sada imali stvarno dobar učinak što koji smo malo pokvarili sa zadnja dva nerješena rezultata. I jednostavno moramo dati sve od sebe, sve ovo što se zbilo treba zaboraviti i, i dati sve od sebe i pobjediti Inter na poljudu.